pozdrav youtuberi, danas ću vam pokazati po drugi put kako da napravite lešnikovo mlijeko, odnosno da napravite sok od lešnika. Ja sam stavio šaku lešnika u ovu čašu sa vodom, pa evo nasućemo i otprilike je oko malo manje od pola litre. Sada ćemo da izmutimo u blenderu. Poslije mučenja još 2 puta ispulsiramo i moglo bi se dodati još malo vode, što ću ja sada i da uradim. Dodat ću još oko 200-300 decilitra vode, odnosno mililitra, izvinjavam se, malo sam se zbunio. Zatim dodat ću malo fruktoze, prirodni biljni šećer, jer ovaj rafinisani šećer je veoma štetan za čovečji organizam, pa ću da dodam fruktozu. Evo pogledajte kako se moja fruktoza koju sam kupio ušećerila, odnosno dobila vlagu, tako da morate da držite na suvom. Ja sam držao u, kako bi mu rekao, evo vidite kako je to tečno. Nažalost, ljudi, da ne poverujete. To je kao da je med ili sače, što dokazuje da je fruktoza pravo biljno sredstvo, odnosno biljni šećer. Kako je lepo ovo mlijeko, ljudi. Kravije mlijeko, nažalost, je štetno. Evo sad ću ja da stavim ovo. I to je to. Sad ćemo opet da miksujemo. Sada ćemo malo iscijediti limun. Malo ću ga samo presjeći, neću mnogo. Pa ću da iscijedim. Ovo je dobro i za prehlade i za detoksikaciju organizma. Pa evo sada cedimo. Nadam se da ću uskoro kupiti Nutribulet jer je mnogo efikasniji i brži. Pa ću napraviti i unboxing. I evo sada, sad ću malo da izmiksujem i to bi bilo to. Konačno došlo je vrijeme da probamo kakvog je ukusa sok, odnosno prirodno lešnikovo mlijeko. Pa evo sada ćemo rasipamo u čašu, naravno. Evo vidite kako se beri pravo mlijeko, gledajte vi. 100% organik, lešnici domaći i sada ja pijem. To bi bilo to. I pogledajte naš sljedeći klip kako napraviti jabukov sok u blenderu. Doviđenja.